Pitali ste me, mene je zainteresiralo, pa sam pogledao. I sad ću vam pričati o tome. Pozdrav i dobrodošli u Osvrt. Danas pričamo o Južnom vetru, filmu za kojim je poludila valjda cela Srbija. Navodno da je film pogledalo preko pola miliona ljudi, a samo za usporedbu, dakle, A Star is Born, Zvijezda je rođena i Bohemian Rhapsody zajedno u Hrvatskoj je pogledalo malo preko 250.000 ljudi u trenutku snimanja ovog videa. Čisto da steknete nekakav dojam kolika je to količina. Jes, Srbija je veća zemlja, ali ne, ovo je očito nešto posebno. Je li film stvarno tako dobar ili je u Srbiji zahladilo ranije pa su ljudi svi požurili u kino jer su tamo karte jeftinije a dvorane toplije? To je isto sasvim moguće. U mom malom gradu nije bilo moguće regularnim kanalima pogledati ovaj film pa sam so se morao poslužiti alternativnim kanalima, ako znate na šta mislim. I sad mi je palo na pamet. Ako je službena brojka preko 500.000 koliko ta brojka mora biti veća još kada se dodaju i gledatelji koji su gledali ovaj film putem alternativnih kanala? To je tek vrlo impresivna brojka. Radnja me malo podsjetila na Johna Wicka. Svijet kriminala dogodi se na izgled bezvezna sitnica koja je u biti iskra koja će zapaliti vatru, koja će izazvati požar koji će zapaliti Srbiju. Šala mala, ali ovdje stvari eskaliraju. Vrlo brzo. Ima ovdje još dosta sličnosti sa Johnom Wickom, ali ne mislim pri tome da ga južni vetar kopira. Južni vetar ostaje vrlo autentičan. Možda i malo preautentičan. Mali disclaimer na početku. Ja zaista ne znam kako je u Srbiji. Čuo sam se za splavi i to je to. Pa molim gledatelje iz Srbije da mi kažu kakve su tamo bile prilike i koliko je ovaj film to dobro portretirao. Koliko sam shvatio, ovo je valjda portret Srbije iz ranijeg 2000-ih, barem mi se tako činilo radi mobitela. Ono što sam ja vidio je jedan hladan, mračan i jako napet film i vrlo, vrlo eksplicitan da se razumijemo. Ovdje nema sozdržavanja, sve vam se servira drita u facu kao da vam neko dijeli šamare. Južni vetar ima šamaranja i za pravo, ali ovdje mislim na ono metaforičko. Gledam taj film i neugodno mi je, želim se maknuti od svega toga. S druge strane, ne mogu prestat gledat jer sve izgleda jako, jako dobro. Ne dobro na način da je sve okupano neonom i izgleda savršeno kao u Johnu Wicku. Ne. Ovdje se išlo na malo grublju prezentaciju. Cijeli taj svijet izgleda jako nelijepo i sirvo. Čak i stvari koje bi trebale biti privlačne, prvenstveno žene i auti, u ovakvoj okolini su fuj jer je asocijacija kriminal. Bar i meni tako bilo. Scenarij mi je generalno ok. Tu i tamo mi se učinilo da se film malo vuče, ali obzirom da se stalno pokušava izgraditi ta neugodna, mračna, turobna atmosfera, to onda mogu i razumjeti. Dijalozi su po meni generalno bili ok, čine mi se prirodni, ne čini mi se ukočeni, ne znam da li ljudi stvarno tako u Srbiji pričaju, gledatelji Srbije, molim vas, recite mi da li vi stvarno tako pričate ili imate problem kao i kod nas da krinđate kada gledate naše glumce da izgovaraju dijaloge na vašem jeziku, ali na način na koji nitko u toj zemlji to tako ne radi. Pa, evo, napišite mi koliko ste zadovoljni sa prirodnošću dijaloga u Južnom vetru. Glumom sam zadovoljan. Biković mi je ovdje bio čist fin, iako su mi likovi Bjelogrlića i Todorovića bili dosta, dosta draži. Bikovići je lik je jednostavno bio dosta uobičajeno napisan. Klasični antijunak. Ovdje ima nekoliko akcijskih sekvenci. Režirane su iznenađujuće dobro, jer pretpostavljam da budžet nije bio kao nekom Jason Bourne filmu ili, ne znam, Johnoviku. Pogotovo gonjanje auta. Kad god vidim na nekom filmu iz naše regije gonjanje autima, ja se iz nekog razloga neobično uzbudim. Namjerno nisam spominjao kinematografiju i zvuk, čisto iz razloga jer film nisam gledao u kino dvorani gdje ga treba gledat, da bi ga vidio u njegovom punom sjaju. Gledao sam ga na alternativnim kanalima i moram priznati da se veselim da dođe u naša kina pa da ga pogledam na velikom ekranu uz lijepo ozvučenje. Iz tog razloga čini mi se da je muzika ovdje bila dosta slabo miksana, nekako mi dosta naprasito zvuči, ali opet nisam 100% siguran, čekam da ga pogledam u kino. Na kraju jedna fina osmica, ali uzmite u obzir da mi je ovo prvi srpski film nakon jako dugo vremena, tako da nisam baš baš daren u tom smislu. Ovo je priča o kriminalcima, gdje i nevni nisu baš toliko nevini i kraj ostavlja dosta gorak okus u ustima, barem meni. Ako ga nađete da se negdje prikazuje, preporučam vam da ga odete pogledati. Svakako zaslužuje vaše vrijeme i vašu pažnju. Ako vam se video svidio, lajkujte ga i šerujte ga s prijateljima. Ako nije, šerujte ga s neprijateljima. Budite nemilosrni u komentarima dole. Razmislite o donaciji na Patreon da budete cool kao ovi ljudi ovdje. I to je to. Vidimo se u sljedećem osvrtu. Hvala lepa i laku noć!